ko si ti? A ko smo mi? Ko si ti? Ko sam ja? A da, pozdrav svima, ljudi, ja sam Iha Krizi i dobrodošli u Far Cry Primal. Znači, igrica je apsolutno savršena. Kao što vidite, veliki, mali, huge ass, mamuti. Šta treba da radimo? Aaaa, mamut me napao, majku. <laughs> Nismo ni krenuli igricu, nas su već bili Znači, ovo je Fucking, uh, motherfucking, uh, shit, znači moramo budemo pažljivi da idemo polako, da čučnemo ovako, da budemo sniki sneaky, sneaky, motherfucker, znači idemo, šta, uh, stay crouch and follow Dolso, ovo je vjerojatno, znači tebe treba da pratim, te bra, dobro ja ga pratim, znači ono i sve snage jako, to nema šta da brinete, samo da nas ne vidi mamut ti, znači ima da nas ubije ponovo i to će bude mnogo loše za sve nas, čekaj, čekaj. Treba da nađu malog mamuta, da ga o, odvojimo od oslih i onda šta Jedemo! Znači moramo da ga odvojimo od drugih, tako da... Ajde, Dolso, tebra, piči ja, ja tebe pratim, znaš, ne, ne mogu ja sam dire, je mene strabra, te. Eno ga mali mamut ispred, vidimo ga, eno ga dole. Tačno, tamo. Ajde, ajde, Dolso, Dolso. Smal mamut, ja se zovem Takar. Takar, Takar, Takar! Dobro. O, ustali smo jednih, na, na, naša braća gore, još mnogo takara. U, veliki mamut je poludeo, ali mi idemo da bijemo malog mamuta. Nešto se zapalilo, nisam se valjda ja zapalio, jesam. Fak, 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 fak. Ne želim da se palim. Mada, ja volim da se napalim, ali ne, ne sad. I mali mamut, idemo, bi malog mamuta. Mamuti, tvoju. Aaaa, nemoj ja da ne biješ. Nemoj da ja ne Fak. Fak, mali mamut me bije, mali mamut će me ubije! Čekaj da se zalečim. Fak. Uh, mali mamut je jako zajban. Mali mamut! Mali mamute, sad ću da te ubije. Možemo napravimo pesmu za malog mamuta, ali mamut, mali mamut, teva da ja pobegne tako da će da umre. Nažalost, meni je stvarno žao, ne volim da ubijam mamute, ali jebi ga mamuti tvoju. Šalim se, mamute, takar te kill, ubijam ga te bra. Jel je mrtav? jel će budemo ertu skorije vreme? O, mali mamut je seo i pao je. I evo kreće animacija da vidimo o čemu se ovdje radi. Dobar ulov brate, hvala brate, znači ono peace out man. Da vidimo šta će sad se desiti, neću prekidam animaciju da vidimo šta će se desiti kad smo bili mamuta. Pomazinga, ono walk free. Odšetaj, znači ono duhovi su sa tobom. A, o, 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 o. tiger, tiger. Duntra, Duntra, nemojte bežite, pustite da vas ubije. Tako je. A e, bravo, bravo, majstor, evo. Aplauz, te bra, samo ti, ne, nemoj da bežiš, nemoj da trčiš, neka, pusti nek te pojede. Bože, kako su glupi, znači, what the fuck, what the fuck. Dobro, ovaj tiger je opasan, mogu reći, izgleda totalno zajban, ali ovaj, moj brat, takar, to ja sam takar, ne, ne on, ali moj brat će da me spasi, ja mislim. Ma da ovaj tigar ne odustaje definitivno Ali mi skačemo dole, bežimo u smrt Znači bežimo O, šta se desilo, šta se desilo, šta se desilo Šta se desilo Fuck sake Uuu, padamo, pa dokle padamo, kako će preživimo sve ovo What the fuck Far Cry Primal Moj brat je umro, stvarno mi je žao Tebra, ono Mnogo lepo izgleda što moram da priznam, znači, ono, Puckica, puckica, brate, uzeli smo ovu narukvicu i šta radimo sa da? Sahranili smo ih, dobro. I pet tu oros, dobro, tražimo oros. Šta treba da radimo sad? Need bow. Uh, ok, e, evo resursi, šta nam treba da bismo napravili uh, luk i strelu. Uh, treba nam drvo, treba nam... Ovo nam treba, uh, Da ima još toga, sad je to pitanje da nađemo da bismo napravili luk i strelu. O, evo još, Uh, wood nam treba, evo ga. I Slate, Slate je, Slate je pitanje šta je sad iskreno. To je fora. E, čeki, čeki, nešto se presijava. Slate, evo ga, yes! Uhu! Nice, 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 nice. Treba da uzemo drva, treba će nam i za kasnije, mislim, 100%, neću ni da pomišljam uopšte. Da bismo napravili druge stvari, naravno. Ali da mi pokupimo još malo drveta, pa da napravimo bow ovdje. I kako se sad to pravi, klikneš i Kontam da smo ga napravili, jel? O, oh, o, oh, o, oh, jes, oh, jes, jes, jes. Evo idemo, imamo napokon luk i strele garantno da imamo zbog drve. Kako imamo drvo, tako imamo i strele. Bare mislim da je tako. I da vidimo šta se sad dešava. Oho, dobar luk i strela, dobar, dobar luk da vidimo, znači strele vjerojatno automatski imamo, šta sa o da, ta, kao što sam i rekao, šta sad, need, a, now I hunt, need food for strength, o da, batice, o da, šta, šta ćemo da lovimo, hunting, uh, dobro, znači kad prelazimo plenu, hodamo, znači, ono, na c, da čučemo da nas ne čuju, uh, V na V je nam je Hunter Vision, čekaj da proverim, ajde ja, pa ja sam odličan brelovac, ja već sve to znam, oho, eno ih, eno ih, trči, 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 sniki, ne, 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 nisam! What? Odakle ti ispade bre? Odakle ti ispade? Čekaj, sad ću, sad ću te Aha! Ti si, pa ja, ja kažem da sam bre dobar lovac. A meni niko ne veruje. Pašćeš, pašćeš, trust mi. Evo je, pa sam rekao da je pala bre, sam rekao da je pala bre! Čekaj. Uh, dobro, čekaj, uzeo sam strelu. Evo ga, pao je! Motherfucka! Čekaj da, da se zalečim. Da se zalečim. Dobro, jeli smo. Jer ovdje nema ništa više, ajde smo uzeli ono hranicu, uzeli smo. Goats treba na e, tri, znači, a ja sam ubio tek jednu. Dobro, znači idemo u potragu za još. Da vidimo gdje su one nestale sada. Jer mi moramo, o, oho, sniki, sniki. Da li mogu odade, odade da ju pucam, a šta mislite? A, a! Nisam. Sad, sad jesam, nice, nice, nice. Upucao sam te bre, upucao sam. Ne, pao sam, lili, lili, li, li. polomio sam kosku, garantovano, znači. Dobro, sam ja jedno mesce ono, u, znači, prepečenko, naš kakav, lep, jo. Da mi ipak uzemo ovo, Zatrebaće će nam možda, da uzemo mi i ovo, e, oni su ovdje negdje prošli. E, sad, dokle je ona stigla, to je pitanje, pošto je ranjena. A, evo je, uhuu, idemo, dve, yeah, baby. Znači treba nam sada još jedna, da mi u vremenu po... L -l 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 šta, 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 šta sam te kažem? Da mi pokupimo još drveta, treba nam za strele naravno. E, oho, sniki. Sniki i pucaj! I pucaj, tako je. O, promašio sam, fuck sake, fuck sake. Čekaj, da uzem strelu, tu je negde strela. Nebitno, a nebitno, ajde. Neće ona još dugo, neće još dugo, tu je negde, eno je. Eno je! Yes, yes, rešili smo i ovo, znači imamo sada tri. U, uh, da, da, je, yeah, bejbe, Oh yeah. Oho, znači dolazi noć, boga mi, sad će da vidimo, e, eno, ima nešto gore, ratno gore, treba da idemo da bismo napravili uh, kamp, ono, smeštaj, za, da, da bismo prenoćili. Tako da, drugari, sad ćemo da vidimo, oho, čekaj, U, uh, upucao uh, sam te, valjda, e, možda nisam, ko zna. E, čekajte, kad sam već ovdje, da, da pokupim ove stvari, da, da, da vidimo, i dobro, drugari došli smo do mjesta gdje nam je smeštaj, samo da ja pokupim još jednu ovu stvačicu ovdje što, što imam. I šta treba da radimo? Da napravimo uh, flint. Dobro. Ah, iza zime kad vidim iza zime da ga uzmem. Šta trebamo? You can craft arrows in your weapon wheel. Hold Q and to open the wheel. Znači to je verovatno ovdje, kraftujemo, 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 dosta. Šta je ovo? Ovdje treba da, aha, da zapalimo vatricu jer pada noć. Oh yeah, baby! Da, da, da vidimo da li ćemo uspjeti da ja, zapalimo vatricu kamen od kamen, da, da, old school, isključivo stara škola, pa da, to najviše ja i volim, je, yeah. a, da vidimo da li će uspjeti, oho, evo ga Žarić, evo ga Žarić, je, yeah, bebe, oho, malo posoli, da, da, malo vutrica, ovo ono, je, mm, yeah, bebe. malo drvca, oho, uala uh, će bude slatka vatrica, bože, u, uh, hajde samo malo duni, hu, uh, je, yeah, baby. da, da, Zapalili smo najbolju moguću vatru. Zgremo rukice, pa naravno, da nam ne bude hladno. Tako da, vjerojatno ćemo trebati da lovimo sad u skorije vreme. Ovo strela. Da, da. Venjina strela. Znači, od tih ljudi koje mi tražimo, njihova strela je tu. Oni su bili ovdje, to znači. You can craft a club. Šta je club? O, da, baby. Pošto je pala noć, ovo smo craftovali. To je kao... Uh, podsjeće me iskreno na macolu koju ćemo vjerojatno moći da zapalimo da bude kao baklja. Mogu ga ja pretpostavljam, ali da vidimo šta će se desiti sad kada ga obavije, malo ovo, malo ono. Da vidimo, u boga mi ovo, ovo može da svesti bilo koga. I mamuta! <laughs> Tako da vidimo ljudi šta će se sad desiti kad priđemo do vatrice. Ignite, o, pa da, tako, kao što sam i rekao, kao što sam i rekao. Drugari, ovdje ću završiti ovu epizodu, u sljedećoj ćemo pratiti tragove od plemena Venja, u koje, koje smo mi u stvari, ali da nađemo te ostale ljude, da ne bismo bili sami u ovoj džungli, da nas ne pojede tigar. Znači, zapalili smo vatricu, naš smo mjesto da prenoćimo, ali nastavak u sljedećoj epizodi. Kao i uvijek, vidimo se, ćao!